Dobar dan! Danas ćemo se baviti jednim zaista intrigantnim i zanimljivim književnim dijelom, znanim kao božanstvena komedija. U ovom ću videu obraditi poglavlje pakao jer je ono najčešće u svim školama i na državnoj maturi. Prije nego li počnemo opisivati samo dijelo, na početku ću vam ispričati nekakve pojedinosti vezane uz Dante Alighierija, Europu u razvijenom srednjem vijeku i humanizmu kao pojmu. Nakon toga ću vam objasniti nekakve opće podatke o dijelu kako biste stekli bolji uvid, te na kraju objasniti i opisati samo dijelo kako biste u potpunosti sagledali ovo veličanstveno književno dijelo. Dakle, valja krenuti od toga kako je Europa u doba razvijenog srednjeg vijeka bila Europa na vrhuncu svoje srednjovjekovne moći. Europa je tada izašla iz mraka ranog srednjeg vijeka. Pobjedili su se napadi iz smjera juga, gdje su nadirali Arapi, iz smjera sjevera, gdje su nadirali Vikinzi, i iz smjera istoka, gdje su nadirali Mađari. Svi ti narodi sada su se primirili, Europa je stasala i postala ozbiljna, te krenula u ekspanziji i širenja. No ne samo da se Europa širila tokom 11., 12., 13. pa i 14. stoljeća do pojave velike kuge, nije se samo širila teritorijalno ili vjerski, širila se je i učenjački. Tad se osnivaju brojna sveučilišta, rade se na podizanju kulturne i duhovne svijesti mnogih ljudi diljem Europe. Stvaraju se brojna sveučilišta poput pariškog, orleanskog, firentinskog, bolonjskog, rimskog, napoljskog itd. Sva ta sveučilišta daju jedan poseban štih razvijenom srednjem vijeku. Oni nama daju velike umove antike. Oni nama daju prepisane i sačuvane tekstove ne samo antičkih, nego velikih crkvenih otaca, velikih umova ranog srednjeg vijeka koji bi bili zaboravljeni, a mi ih u stvari imamo ovdje sačuvane. Europa je razvila svijest o čovjeku, o biću koje je lijepo i koje može biti primjer ljepote. I zato se razvija jedan smjer, ne samo u književnosti, već i u kojekakvim drugim društvenim spektrima koji se zove humanizam. Humanizam polazi od same riječi čovjek. I humanizam uz Boga počinje stavljati i čovjeka kao centar nečega iz čega se treba crpiti ideja, ljepota i pojam nečeg dobrog, nečeg lošeg, nečeg o čemu valja pisati. Humanisti su interesantni ljudi koji djeluju diljem Europe. To su veliki crkvenjaci, veliki nobili, raznorazni pjesnici i učitelji, teolozi itd. Svi oni izučavali su Aristotela, Platona, Sokrata, Pitagoru, Svetog Jeronima, Svetog Augustina i kakve druge interesantne i velike ličnosti, te stvorile jedno veliko umotvorinu u Europi. Imali su jedan svojevrsni brainstorming srednjeg vijeka. Tada u stvari nastaje prva i prava velika renesansa u 12., 13. i 14. stoljeću. A jedan od tih velikih ljudi koji je proizašao iz tih sveučilišta, iz tih škola humanizma, jest naš znameniti Dante Alighieri. Dante Alighieri živio od 1265. do 1321. te je bio jedan od najvećih humanističkih učenjaka i humanista svog vremena. On je najveći talijanski pjesnik, uz naravno i brojne druge, ali on je bio taj koji je postavio bastion tog talijanskog pjesništva. I on je ujedno i jedan od posljednjih velikih srednjovjekovnih pisaca i umjetnika i pjesnika. Sve ujedno. On je živio i djelovao u Toskani, posebice u gradu Firenci. No kako je kasnije, zbog sukoba pape i cara, stao na stranu pape, a kada je papa pobjedio, to mu je dakle koristilo,
No, nakon nekoliko godina stvari su se počele komplicirati za Dantea, zato jer su se i sami papisti u Firenci podijelili na crne i bijele. On je stao na stranu bijelih, koja je željela ograničiti moć pape, ali kako su crni pobjedili, bio je izgnan i morao je bježati po Parizu, Raveni itd. i biti i živjeti u stvari dosta ponizno. Na koncu se ipak vratio u svoju voljenu Firencu, pod lošim uvjetima naravno, i ubrzo nakon toga, na jednom putu u Ravenu, on je skončao. Nakon njegove smrti, njegovo djelo, koje se u originalu zove Komedija, počelo se izučavati diljem Europe, a jedan znameniti pjesnik i pisac, Giovanni Boccaccio, na fakultetu u Firenci, čak je otvorio kolegi koji je obrazlagao važnost Danteove božanstvene komedije. E sad, otkud naziv božanstvena? Giovanni Boccaccio bio je taj koji dodijelio naziv božanstvena komedija. Sada kada znamo o humanizmu i o samom Danteu, valja prijeći na nekakve opće podatke o djelu. Dakle, da bismo mi djelo dobro razumjeli, mi moramo znati pojedine osnove iz kršćanstva. Dakle, samo djelo sastoji se od 100 pjevanja. 100 je simbolički broj. I ono se dijeli na tri velika poglavlja. Raj, pakao i čistilište. To su tri etape i tri postaje gdje ljudi idu u zagrobni život. U raj idu oni koji su bili zločesti, koji su činili kojekakve zločine, ili oni, kako kaže sam Dante, koji se nalaze u prvom krugu pakla, koji su nekršteni. U drugom čistilištu su oni koji trpe paklene muke s nadom da će ući u raj. I naravno na koncu raj, vječno, vječno blaženstvo uz Boga. Osim toga, valja reći kako pakao, djelo koje ćemo danas obraditi, je djelo koje se sastoji od 34 pjevanja. A druga dva imaju 33. Sve u stvari je vezano za broj 3. Djelo je pisano 11-teričnom tercinom i ima rimu A, B, A, B, C, B itd. Sve se u stvari ovdje vrti oko broja 3. Zašto? Zbog presvetog trojstva, Oca, Sina i Duha Svetoga. I upravo zato je Dante sve jako dobro simbolizirao i cijelo djelo je ne samo simbolika kršćanstva, nego i preslika tadašnjeg svijeta. Kako se živjelo, što se grešilo, što se nije radilo dobro, gdje su završili ti znameniti ljudi koje se cijenilo u to doba. Dakako, valja reći da sama ta priča služi tome da poruči čitatelju kako se treba obhoditi, što treba činiti, te kako može dobiti put u vječno blaženstvo, te dobi sliku, naravno, onaj koji čita, kako izgledaju strahote pakla. Evo, sad imamo jedan lagani uvod, pa možemo odmah krenuti i na djelo. Rekao sam vam već kako je djelo pisano u 100 pjevanja. Osim toga što je tako pisano, valja reći da ima preko 14.000 redaka. Mi se čini da ima 14.223, ako se ne varam, otprilike toliko. Uglavnom, u svom tom pjevanju i pričanju, Dante je najpoznatiji po paklu, jer je u paklu opisao opačine ovog svijeta. Naime, morate znati kako radnja ove priče počinje na Veliki petak godine 1300. I traje 7 dana. Pored toga, nakon što smo sad saznali koliko to traje, valja reći koliko godina ima Dante kad piše to djelo. Jer on vam u jednom dijelu kaže, ja se nalazim na pola svog životnog puta. E, što sad znači to pola životnog puta? Je li to 20, 50, 1000? Ne. Naime, u srednjem vijeku ljudi su smatrali kako je životni vijek čovjeka 70 godina. Dakle, Dante kad piše djelo ima 35 godina.
On se nalazi u jednoj začaranoj šumi na početku priče. Nije siguran gdje je. I ne zna točno što se dešava. I svakakve mu se misli vrte po glavi. I onda odjedanput u toj šumi stigne on na neko brdo i vidi tri životinje. Lava, panteru i vučicu. Ove tri životinje nisu tu stavljene zbog toga jer se Danteu baš sviđalo ta vrsta životinje. Ne, one su ovdje stavljene simbolički jer je lav predstavljao oholost. Jer je lav kralj životinja, a kralj može biti ohol i zločest. Putenost, pantera, i glad, vučica, odnosno proždrljivost. To su tri velika grijeha koja muče ne samo Dantea i ne samo simboliku, nego sve ljude na svijetu u stvari. Nakon toga, on se njih prestraši i poče bježati. Kad bi li odjedanput s nebesa stignu dvije osobe, Beatrice i Vergilije. Naravno, sad se možemo zapitati tko su ti ljudi i zašto pak Vergilije, koji je antički pjesnik, koji je napisao veličanstvenu Eneidu, radi pobogu ovdje nešto s Danteom. Čudno, zar ne? E pa, stvar je u tome da njih šalje Bog, da Dantea vode kroz pakao, čistilište i raj. Naravno, Beatrice, tko je ona? Zašto je ona ovdje? Beatrice je simbol ljudske ljepote, čežnje humanističkog pjesnika, koji se ugledao na antičkog pjesnika, autora, za ljepotom žene, za ljepotom nečeg univerzalnog, za ljepotom nečeg predivnog, a usto i nečeg božanskog, jer je žena uzimnuta na božanstvo na neki način. Ona je simbol Božje providnosti, Božje mudrosti. A sad kako znamo tko je ona, ona je Danteova velika ljubav i ona će biti ta koja ga vodi kroz raj. No, kroz čistilište i pakao, vodi ga Vergilije, veličanstveni pjesnik. E sad, zašto i Vergilije ne može u raj, sigurno se pitate. Pa, on ne može u raj, jer je živio prije Isusa Krista. On se, nažalost, nalazi u paklu, jer čistilište ne može. Može proći kroz njega, ali ne može ući tamo. Jer nikad ne može ući u raj, jer je rođen prije Krista, bar ne do smaka svijeta. Caka je da je njih Bog poštedio tu ogromnu masu ljudi koja nije krštena, na neki način, jer ih je stavio u limb. Oni se nalaze u prvom krugu pakla, o čemu ću govoriti, i oni ne trpe nikakve muke. Oni duhovno žive kao da žive na zemlji i nemaju nikakvih briga ni muka. Čistilište i pakao ne mogu im ništa jer ih čuva sam Bog. Vergilije je u ovoj priči, osim simbola antike i veličanstvenog stvaralaštva, simbol mudrosti i savjesti Danteove kroz najgore opačine pakla, odnosno najgore opačine ovog svijeta. Stiže Danteu, Vergilije, i govori mu kako ga je Bog poslao da ga vodi kroz pakao. I oni ubrzo odlaze do vrata pakla gdje piše: tko god uđe, nek se lati svake nade. Oni prođu taj prag i ubrzo vidje jedno polje. Zamislimo se jedno ogromno, ogromno polje, hektari, hektari prostranstva. I masa ljudi bježi, gonjena groznim stršenjima, osama. Oni vrišću, viču i proklinju. Tko su ti ljudi? To su lašci, podmitljivi ljudi, korumpirani, koji vječno stoje između pakla i između čistilišta. To su oni čiji su grijesi nedovoljni da odu najgore dijelove pakla, a opet nedovoljni da uđu u čistilište. To su oni koji su na, tako reći, ničoj zemlji. To su oni koji trebaju vječno patiti zbog toga jer su lagali, podmićivali i zezali svoje bližnje ili ne bližnje koga god su se dohvatili. Nakon toga stižu do rijeke Aheronta. Aheront je
rijeka koja je također služila i u grčkoj i rimskoj mitologiji, preko koje su išli mrtvi u had. Ovdje pak ide u pakao. Znači, tu se vidi poveznica humanizma i antike. Slično kao i renesansa i antike. A na toj lađi koja prevozi te ljude, nalazi se Haron lađar. Isto kao i u grčko-rimskoj mitologiji. I on tada ne želi prevesti Dantea jer je još živ. Ali mu Vergilije kazuje kako je upravo on dobio mogućnost od samoga Boga da vidi strahote pakla, kako bi bio svjestan nekih stvari. Haron, iako ljut na njega zbog toga, pristaje prevesti Dantea. I u tom trenutku kad se oni ukrcaju na brod, Dante se ne svijesti. U idućem trenutku oni su preko, u prvom krugu pakla. E sad, prije nego li nastavim dalje, valja vam reći da ima nekoliko tih krugova pakla i kako postoje oni koji su baš najgori. Imate prvi krug pakla u kojem, koji se zove Limb, i tu se nalaze nekršteni koji nisu imali mogućnost krštenja ili su živjeli u drugim vjerama, ali zbog toga ne pate zbog pakla koji je uvijek oko njih, oni su pod protektoratom nečeg višnje. U drugom krugu pakla su grešni ljubavnici i preljubnici. U trećem su proždrljivci, u četvrtom su škrti i rasipni. U petom su srditi, u šestom kriovjeri, u sedmom nasilnici. To su prvih 7 krugova pakla, a onda imamo zadnje 2 koji se nalaze na doslovno samom Luciferu, središtu svijeta, gdje je Lucifer obitava, zajedno s najgorima. U 8. krugu pakla nalaze se ljudi s nepovjerenjem, o čemu ću posebno pričati kad dođemo do toga, i u 9. izdajnici, o čemu ću tako govoriti na kraju. U 1. krugu pakla, sad, kao što rekao smo, nalaze se nekršteni. Ti ljudi su rođeni ili prije Krista ili nakon Krista, ali nisu se krstili ili nisu imali priliku biti kršteni. Ti ljudi ne pate nikakve muke. Žive kao da žive na zemlji. I tu, prolazeći kroz to ogromno, ogromno, ogromno polje, što je, zamislimo, Rusiju na kvadrat, ogromno polje, gdje žive duše velikana, antike, muslimanskog svijeta, hinduističkog svijeta, budističkog svijeta, mnogo. Tu je on našao Sokrata, Platona, Aristotela i još jednoga koji je posebno zanimljiv, Saladina, velikog fatimitskog borca protiv križara u 12. stoljeću. On je bio taj koji je zauzeo Jeruzalem, ali zbog njihove milosti vidi se kako Dante i mnogi kršćani cijene to i on ga na neki način spašava stavivši ga u taj prvi krug. Dakle, tu se vidi cijenjenje tih ljudi na neki način jer ih se stavio u prvi krug gdje ne pate nikakve muke. Nakon toga, tu se nalazi Minos, kralj Krete, koji je pola čovjek, pola nema. I on je bio taj koji odobrava ljudima ulazak u drugi krug pakla ili koje šalje dalje da tamo pate u još gorim mukama. Drugi krug pakla nije toliko strašan, makar nije ni ugodan. Tu se nalaze grešni ljubavnici koji su zbog svoje ljubavi uzrokovali ratove, rasape i koje kakve druge stvari. Oni, koja je njihova kazna je da su vječno zagrljeni. Time su dobili u stvari mogućnost da uživaju svoje ljubavi za vijeke vjekova, ali da vječno budu udarani od snažnih vjetrova koji vuku na sve strane. I tu Dante vidje Kleopatru i Marka, tu on vidje Tristana i Izoldu, Parisa i Helenu i brojne druge. Kada li odjedanput kad se malo vjetar smiri,
on ugleda još jedan zanimljiv par. Paola i Francesco. On je s njima popričao, on njih otprilike zna, to su ljudi iz Italije, iz Sjeverne Italije, koji su oni završili zato jer je Paola ubio njegov rođeni brat i ubio tu Francesco. Zbog njihove ljubavi, onda su oni tu završili gdje su. Dante je bio toliko tužan zbog toga da se onesvijestio. Ali Vergilije nije samo tako dao da on odustane, pa su krenuli dalje u treći krug. U trećem krugu pakla, na samim vratima, nalazi se Kerber. Kerber je opet jedan pas, da, on je pas, veliki troglavi, koji je uzet iz grčko-rimske mitologije. On stoji na tom ulazu i on kandžama dugim i repom oštrim grebe i kažnjava one koji su za života bili pijanci, proždrljivci, sebičnjaci, koji su samo gajali te neke strogo hedonističke teze, da samo use nase i podase, i upravo to, ta sebičnost, proždrljivost, neumjerenost, ih je odvela u pakao. Tu Dante susreće još jednu osobu interesantnu, koja se zove Caccio. On je pak taj koji govori o Firenci, kao leglu svega toga, kao leglu grijeha, kao leglu proždrljivosti. I Italiji posebno, i koja se u to preobražava, i u ljudima tog doba koji postaju preveliki hedonisti na neki način. Sam kaže, nije hedonist biti loše, ali pretjera se, jako se pretjera. Ljudi su previše proždrljivi, previše sebični, ne mare za druge. I upravo to je jako loše. On usto Dante ugovori kako će crni pobijediti bijele. Dante 1302. tek istjeran, ali 1300. ne još. Znači, tu već Dante da sam naslutiti o čemu se radi i to da je u ovoj priči. Iako on kao lik ne zna o čemu se radi, njemu ovaj Caccio daje tu informaciju. Oni polaze dalje i idu u četvrti krug pakla. Četvrti krug pakla, zamislimo, poput nekakvog brdovitog, ali ne jako brdovitog, prostranstva. I tu sada, na ulazu, stoji bog Platon, koji je sad potpuno neman, i koji tu čeka škrte i rasipne. Znači, ljude koji su bili toliko škrti, da nisu željeli pomoć svom bližnjem, ili koji su bili toliko rasipni pored stroga siromaštva, koji su toliko uništavali i gledali samo na sebe. Zato bi se mnogi i današnji, posebice političari, bogataši i koje takvi drugi, mogli malo ugledati i pročitati Božanstvenu komediju na Dantea, da vide što rade bližnjima oko sebe. On je ovdje svrstao škrte na jednu stranu, a rasipne na drugu. I njihova je kazna da vuku kamen non stop nazad do jedne točke, kada brzinski ide jedno prema drugima i sudaraju se. I onda opet i opet. I tako vječno. Da shvate koliko su bili u krivu. Da udaraju doslovno glavama o kamen. Nakon toga, oni polagano odlaze do jednog mjesta, do jedne močvare. I sad zamislimo jednu glomaznu močvaru. I ta močvara, koja se zove Styx, je peti krug pakla. Ona okružuje grad Dis, koji čuvaju đavli, koji je šesti krug pakla. Dante ulazi na brod, na lađu, i oni zajedno odlaze preko rijeke Styx, preko te močvare, i tu se nalaze ljudi koji su bili lijeni, srditi, koji su samo se svađali, radili probleme i spačke. Ti ljudi su osuđeni da se vječno tope
u dubinama te močvare koja je živo blato. I vrelo blato, by the way. Nakon toga, i nakon svih tih krikova koje Dante čuo, konačno stižu do grada Disa. E sad, na Disu se nalaze dva đavla koja ne daju da uđe. Čak i nakon što im je Vergilije rekao kako je on ovdje po poslu samoga Boga, oni ga ne puštaju i nastaje problem. Ali onda Gospod šalje anđela da otvori ta vrata i oni nesmetano uđu u grad Dis. I tu im demoni, vidjevši snagu anđela, ipak popuštaju i vode kroz to užasno mjesto. Tu se u šestom krugu nalaze krivovjernici, heretici, oni koji su vjerovali u nekakve druge stvari koje nisu bile zapisane dogmom, koji su krivotvorili vjeru na neki način, koji su davali totalno kriva i izmišljena stanja, duha, vjere i tako drugo, i koji nisu vjerovali u besmrtnost duše. Oni ovdje stoje i tu ih okružuju đavli koji ih stalno muče. I stalno su u nekakvom strahu, boje se, ne znaju što će. Vječna nesigurnost im je dana. Završivši s gradom Disom, imamo svojevrsno objašnjenje samog pakla od strane Vergilija. Vergilije objašnjava Dante samu strukturu pakla, kako ona ide, te govori što su ti ljudi zgriješili na neki način, ponavljam mu, i govori neka se pripremi na užase koji ga čekaju u zadnja tri kruga pakla. Oni stižu sedmi krug pakla, to vam je odvratno mjesto, vjerujem, kako je to Dante zamislio, ja zamišljam, znači to je odvratno mjesto, puno otrovnih plinova, puno blata, glista ili kojekakvih čudovišta, mislim glista, čudovišnih glisturina i beštija koje su svuda oko vas. Na ulazu, naravno, te drage ljude koji su završili u tom krugu, čeka ni više ni manje Minotaur. Pola čovjek, pola bik, tako da kad ga vidite, komodno možete znati da ste u grdnoj gabuli. E sad, tu vam idu oni koji su bili zločesti, u smislu zločinački zločesti, i oni koji su bili nasilnici. Znači tu idu poslušne sluge Hitlera, Staljina i tih likova, recimo banalno. Ali u koji krug tog sedmog kruga oni kragu idu? Sad, vi se sigurno pitate kako ja sad nekakve krugove izmišljam. U ovom sedmom krugu pakla vi imate tri pojasa, ajmo ih tako nazvati. U prvom pojasu nalaze se nasilnici protiv bližnjih. Znači oni koji su šamarali, tukli, ubijali bližnji. Poput Aleksandra Velikog, poput Atile. Svi se oni nalaze ovdje. U drugom krugu nalaze se samoubojice. Ljudi koji su bili spremni iz sebičnih razloga, pretežito, oduzeti sebi život i time počiniti grijeh protiv ljudi, sebe i Boga, jer su oduzeli život koji nisu dali. Njima je život dan da ga žive, a oni su ga potratili ubijajući sebe i sad su završili tamo gdje su. Caka je da su ovi u drugom krugu drveće sad. Znači oni su vam pretvoreni u drveće sa lako lomljivim granama koje se često regeneriraju. I da njihova patnja bude veća, na njih navaljuju harpije koje im kidaju to. A oni kad su pretvoreni u to drvo, znate, oni su zadržali ljudske osjećaje, tako kada kad ih kida, to ih boli. I bijesne kuje navaljuju stanovanje. Ono što sam zaboravio spomenuti, jest da u prvom pojasu ljudi, znači njih koji se tope u vreloj vodi, i koje sa vatrenim strijelama gađaju kenturi,
To su mitološka bića, ponovno iz grčko-rimske mitologije. I u trećem pojasu nalaze se oni koji su zgriješili protiv samoga Boga, koji su bili sodomisti, koji su bili, ne znam, kakvi bogohulitelji itd. Oni vječno trpe, pogrebljeni, ležeći ili kako već u tužnom stanju, ogromne količine vatrenih kiša koje vječno bdiju nad njima i koje im ne daju mira. Nakon toga Dante i Vergilije odlaze u još mračni dio, u osmi krug pakla. Taj krug je, blago rečeno, skoro pa najgori. Taj krug sastoji se od 10 jaruga, tako piše u knjizi. U prvoj jarugi nalaze se zavodnici i svodnici. Znači, to su ljudi koji su bezgrešno zavodili, koji su grešni, grešno zavodili, koji su uništavali ljubavi, koji su činili ljude nesretnima. I svodnici koji su za novac davali ljude i njihova tijela. Ti ljudi sada bivaju šibani od strane vragova. U drugom dijelu su laskavci, oni koji svojim laskanjem dolaze do položaja, a sada, kad su toliko laskali u životu, neka laskaju u ljudskom izmetu. U trećem su simonisti, oni koji su prodavali sakramente za novac. I tu Dante jasno naglašava brojne fratre, brojne svećenike, brojne, znači, pape poput Nikole III. koji su prodavali svete sakramente za novac. Nadalje, u četvrtoj jaruzi nalaze se lažni proroci, vračevi, i tu se spominju razni ljudi iz Mantove, Tirola, Njemačke itd. Oni moraju vječno imati lice na leđima i hodati unatrag, tako da nikad ne znaju što je ispred njih. U petom su oni koji su varali i podmićivali građanskim častima, javnosti, koji su činili mito i korupciju. Nakon toga idu u šestoj jaruzi licemjeri, oni koji su govorili protiv ljudi, koji su govorili protiv samoga Boga. Tu se nalazi Kajfa koji je dao raspeti Krista uz Poncija Pilata. U sedmoj jaruzi tu su lupeži i varalice. Sada oni tamo stoje kako bi vječno svjedočili tome da se lagati, varati, krasti ne isplati, jer ih tu sad bičuju, jer ih tu sad gaze i smiju im se njihovim mukama. U osmoj jaruzi nalaze se lažni savjetnici poput Diomeda, koji su lagali, koji su gledali samo sebe, koji su uništili kraljevstva i njihove kazne da vječno budu okruženi vrelim plamenovima. Ali u ovoj jaruzi, naravno, Dante opet susreće nekog poznatog, susreće Guida iz Monferrata, koji mu govori političko stanje u Emiliji Romanji 1300. Pretposljednja, odnosno deveta jaruga, tu su oni koji su uzrokovali svađe između ljudi poštene vjere, ljudi koji su između dva brata napravili razdor. I tu ih ranjavaju sami vragovi, mačevima, noževima, kopljima, čime god. I deseti, tu se nalaze krivotvoritelji. Zašto krivotvoritelji? To je jedan od najgorih zločina u srednjem vijeku. Oni koji su se lažno predstavljali, oni koji su krivotvorili dokumente i oni koji su lagali i u time dokumentom novim napravili veliku štetu nekoj državi, narodu i ljudima. I na koncu stižemo do devetog kruga pakla, gdje Vergilije i Dante dolaze do jednog zanimljivog bunara u kojem stoje tri interesantne osobe koje su zbog svojih grijeha sada čuvari ulaza u pakao. Antej, Nimrod i Efi
su trojica koji čuvaju ulaz u pakao. Oni su ih pustili, oni odlaze i vide samog Lucifera. To stvorenje ima tri glave i šest krila, šišmišja krila i tri glave u crvenoj, crnoj i žučkastoj boji. Te tri glave imaju velika usta i u ta usta idu oni najgori zločinci, izdajice protiv Boga, domovine i svog rođenog roda, Brutus, Kasi i Juda Iškariotski. Tri najgore osobe. Nakon toga, nakon što ih vidje, Vergilije uvidije jednu stvar, Dante s njime, da đavo počinje plakat krvave suze, da mu iz usta izlaze sline, znači nešto se loše treba dogoditi. Tada Vergilije uzima Dante u naručje i on odlaze prema čistilištu. Ali to je druga priča. Ja se nadam da sam vam pomogao. Ispričavam se zbog dužeg videa, ali jednostavno je gradivo vrlo, vrlo veliko i treba objasniti pojedine segmente kako bi ga se sagledalo u potpunosti. Ako vam se svidio video, ja vas molim da lajkate, ja vas molim da se pretplatite na moj kanal da bih snimio više ovakvih videa. Hvala lijepo i vidimo se u idućem videu. Doviđenja!